Poštovani gledatelji, pred vama su Kroinfo vijesti za 17. srpnja. Na svečanoj konferenciji u Skupštini AP Vojvodine prošloga su tjedna potpisani ugovori za 9 od ukupno 23 projekata prihvaćenih u sklopu prvog poziva za dostavu projektnih prijedloga Interreg IPA programa prekogranične suradnje Srbije-Hrvatska. Vrijednost ugovorenih projekata iznosi 7,6 milijuna eura. Od 127 prijavljenih projekata, zajednički odbor za praćenje je na osnovu prvog poziva za financiranje odabrao 24 projekta ukupne vrijednosti preko 18 milijuna eura. Odabrani projekti usmjereni su na 4 tematska područja: unapređenje kvalitete javnih, socijalnih i zdravstvenih usluga, zaštitu životne sredine i biološke različitosti, te promovisanje održive energije i energetske efikasnosti, razvoj turizma i očuvanje kulturne i prirodne baštine, te jačanje konkurentnosti i razvoj poslovnog okruženja. Sinoć je na Etno Salašu Balažević održan godišnji koncert folklorne skupine Hrvatskog kulturnog prosvjetnog društva Matije Gubec iz Stavankuta. Svake godine folklorni odjel Matije Gubec organizira godišnji koncert kao plod i rezultat cjelokupnog rada. Predsjednik društva Ladislav Suknović predstavio nam je njihov godišnji koncert. Ove godine smo smatrali da je bolje da se napravi godišnji koncert u okviru kolonije i seminara, imajući u vidu da je zapravo jedan prirodni slijed svih ukupnih kulturnih događanja u Tavankutu, kako smo ga mi nazvali Tavankutsko kulturno lito, imajući u vidu da evo svi koji su naši gosti onda mogu da vide što je ono što folklorni odjel tijekom godine radi. Dodatna zapravo i problematika jeste što mi evo već skoro 10 godina nemamo dom kulture u selu i nismo u mogućnosti u drugim periodima godine, osim u ovom litnjem periodu, dakle napraviti godišnji koncert jer nemamo prosto prostora gdje da se to napravi, tako da evo ova litnja pozornica na Etno Salašu Balažević je idealna za ovakvu vrstu manifestacija koju imamo. Danas ćete moći da vidite zapravo sve one plesove igre koje naš folklorni odjel radi, dakle podsjetit ću samo da radimo u 3 folklorne skupine, dakle najmanja koja je do 4. razreda osnovne škole koju vodi naša voditeljica Sanda Benčik, potom srednja skupina koju vodi Darko Prčić i naravno reprezentativna grupa pod vojstvom Ivice Dulića koji će svi večeras izvesti dakle plesove. To će biti zapravo jedna, ja bih kazao, kulturna šetnja kroz kompletan region da se vidi zapravo svi oni plesovi i pisma koja se njeguje unutar našeg udruženja. Tropske temperature prave sve veće probleme u poljoprivrednicima. U ratarstvu su ugrožene gotovo sve kulture i strahuju kako se ne bi ponovila suša iz 2012. godine. U nekim mjestima je suncokret tako mali kao da je namijenjen prodaju u cvećarnicama. Problem je i s repom, čiji rast kasni i po mjesec dana jer izgleda kao da je mjesec lipanj, a ne srpanj. Novi broj tjednika Hrvatska riječ, koji je izašao u petak 14. srpnja, donosi priču o najavljenoj obnovi rodne kuće Bana Jelačića u Petrovaradinu, kao i reportažu s takmičenja risara u Đurđinu. Među ostalim, list piše i o temi osnovnog obrazovanja odraslih, kao i o žetvi u Srijemu. Možete saznati kako je bilo na prvom etno kampu u Plavni, festivalu Marijanskog pučkog pivanja u Monoštoru, filmskoj školi u Tavankutu, te seoskim dožijancama u Žedniku i Bajmaku. U intervju za tjedni govori Margareta Uršal, pedagoginja i koordinatorica tima HNV-a za izradu udžbenika. Uobičajeno tu je rubrika Širom Vojvodine u kojoj možete saznati više i o drugim zbivanjima i života ovdašnjih Hrvata. Novine iz života vojvođanskih Hrvata možete pratiti na internetskoj stranici www.hrvatskariec.rs te Facebook stranici tjednika. Zbirka priča Neskladni divani Tomislava Žigmanova bit će predstavljena u srijedu 19. srpnja u galeriji Hrvatskog kulturno-prosvjetnog društva Matije Gubec u Tavankutu. Uz autora o knjizi će govoriti Davor Bašić-Palković i Vladimir Nimčević. Početak je u 20 sati. Cijenjeni gledatelji, gledali ste još jedne Kroinfo vijesti. Hvala na pozornosti.